Nakon što je gradonačelnik grada Dugo Selo Nenad Panjijan predao ključeve grada Dugog Sela dugoselskim meštrima i dugoselskoj guski, započeo je dugoselski fašnik sa temom Dugoselski fašnik ide u svijet. Središnje događanje održalo se prve nedjelje u mjesecu ožujku na platovu ispred Pučkog otvorenog učilišta. Pa ove godine, naravno i ovaj prostor koji smo zamijenili centrom, prošle godine se pokazao dobrim, ove godine još boljim. Tu je preko 400 manjskih roditelja, tu je preko 2000 ljudi se skupilo, a dan nam je kao i uvijek za manifestacije prekrasan, tako da sam ja oduševljen, malo umoran, ali jako zadovoljan ovime što se danas u gradu Dugom Selu događa. Naime, građani su prepoznali ono najbitnije, da smo svi zajedno i da nam bude lijepo. A to je bit manifestacije, da se okupimo iza vrijeme fašnika, jednog mesopusta, da iz sebe napravimo ono što bi željeli stvarno biti u svijetu, a danas je jedna posebna tema, svijet. Tu imamo iz cijelog svijeta, imamo male stewardese i imamo pilote, imamo iz Brazila stare plesačice, imamo iz cijelog svijeta, jer Dugo Selo je svijetu malo. Predali ste ključeve grada, kako se osjećate li malo lakše? Osjećam se zadovoljno umornim, ali znam da će mi uskoro vratiti ključeve, a možda za 2 mjeseca i još 4 godine, tako da sam baš umoran. Predvođena zlim bubnjarima, guskom i dugoselskim mažuretkinjama, povorka od čak 400 maškara prošetala je ulicama grada. Uvijek nam je veselo kad je dugoselski fašnik, maškare preuzmu grad, kako to obično biva. Mi proglašavamo čak i neka ministarstva i neki obični građani postanu ministri tih ministarstva, bar na dan 2. I onda završavamo s ovom velikom fašničkom povorkom koja najviše ima djece, ali tako kreativne, vidjet ćete, divne djece, fenomenalnih maski, da je to za ne povjerovati. Iz godine u godinu su sve bolji, sve kreativniji i ove godine smo odlučili sve nagraditi jer su nam tako divni i krasni, tako da se evo veselimo i ovoj povorci koja je upravo pristigla predvođena zlim bubnjarima. Kako bi atmosfera bila još čarobnija, pobrinuo se mađioničar, trikovima očarao publiku, dok se dama na štulama poprinula da nitko ne ostane neprimjećen, a direktorica turističke zajednice najavila je što nas sljedeće očekuje u Dugom Selu. Jako mi je drago da vas mogu pozvati već u travnju, imamo onaj naš Uskrs kod Draškovića, tjedan dana u vikend prije Uskrsa samog, ali nam ove godine smo mu pridodali i festival slikovnica, prvi dugoselski festival slikovnica od 11. do 13. travnja, zato dođite nam, bit će genijalno. Bake, djedovi, mame, tate, tete, stričevi, dovedite svoje mališane, mališani dovedite svoje starije i dođite nam na prvi dugoselski festival slikovnica. Nasmijana lica mnoštva posjetitelja krasila su dugoselski fašnik, a originalne maske, njih preko 400, zasjale su u punom sjaju pod pomalo hladnim sunčevim zrakama.